Kvalitetna radna snaga najveći je izazov današnjih obrtnika. Rekli su tako iz Obrtničke komore Istarske županije uoči otvaranja 22. Obrtničkog sajma Istre. Ovogodišnji sajam u Pulu dovodi 132 izlagača, a svečano otvaranje na rasporedu je sutra u 11 sati. I dalje ćemo ga podržavati. Na Pulskoj Karolini će se od 3. do 6. listopada održati 22. obrtnički sajam Istre. Sajam organizira Obrtnička komora Istarske županije uz partnerstvo Hrvatske gospodarske komore te potpore grada Pule i Istarske županije. Glavni sponzor sajma je Istarska kreditna banka UMAG, a ulozi sponzora je i tvrtka Technoline iz Brbana. Od 132 izlagača, 63 ih je iz Istre, a 62 iz drugih dijelova Hrvatske, te 7 iz inozemstva. Što se tiče djelatnosti, znači tu nemamo nekakav poseban profil, tako da ćemo na ovom sajmu vidjeti proizvođače zaista raznorodnih proizvoda, od prehrane, kozmetike, odjeće, ukrasnih predmeta, pa sve do metala, drva, raznih proizvoda za kuću, grijanje, hlađenje i sl. Znači, zaista širok spektar proizvoda. Pored raznih proizvoda, na sajmu će se ove godine održati i stručna predavanja. IRTA će prezentirati coworking centar, HBOR kreditne linije za obrtnike, Numer paušalni obrt u praksi, dok će iz Euroconsultinga održati predavanje na temu provedba EU projekata na primjeru izgradnje turističkog objekta. Ove godine smo organizirali, znači, i posjet školara sa samom sajmu, a na samom sajmu će se predstaviti strukovne škole, odnosno iz Buja, isto tako strukovna škola iz Pule, ugostiteljska turistička škola iz Pule i ugostiteljska turistička škola iz Poreča, koje će normalno svojim učenicima i svim posjetiteljima predstaviti koji su njihovi programi rada i koje su mogućnosti ne samo upisa u njihove strukovne škole i šta mogu nakon tih školovanja dalje nastaviti školovanje i šta im se pruža. Partner sajmu je i Županijska komora Pule, gdje će se odvijati treći dani energetske učinkovitosti. Stručni dio te manifestacije održat će se u prostorijama komore, a izlagački dio, dakle nastup izlagača, na samoj Karolini kao sastavni dio obrtničkog sajma. Četverodnevni sajam svoja vrata otvara sutra u 11 sati i svakim danom je otvoren do 20, osim nedjelje kada će 22. sajam svoja vrata zatvoriti u 17 sati.